Provesti ljeto na svjetioniku čini se kao prava ljetna avantura, vrlo romantična, ali i s daškom opasnosti. Naši današnji gosti nisu proveli ljeto na svjetioniku, već su obišli sve hrvatske svjetionike, a u svom pothvatu snimit će i dokumentarni film i napraviti jednu vrlo zanimljivu monografiju. Pozdravljam Igora Gojića, bok Igore, dobrodošao, i Juricu Gašpara, vi ste autori projekta Avantura svjetionika, je li tako? Evo Jurice, hajdemo onda za početak, zašto baš svjetionici, koliko uopće ima svjetionika u Hrvatskoj i zašto su nam oni važni? Pa rekao bih zašto ne. To je dio mog života, ja sam odrastao na jednom od svjetionika, evo moj pokojni otac je bio svjetioničar. Nakon završenog studija u Zadru kao profesor povijesti i geografije trebao sam napisati nekakav diplomski rad. Nametnulo se samo po sebi i tu je krenulo zapravo. A onda godinama poslije toga stvorili su se nekakvi tehnički uvjeti da se napravi i dobar videomaterijal, tako i fotografije. A fotografijom se bavim jedno duže vrijeme i spojili smo ugodno s korisnim. Tu smo sreli i našeg trećeg kolegu Gordana Smadila s kojim smo krenuli raditi ovaj projekt iz jedne škole jedrenja. I jedrima smo obišli jedan, drugi, treći i na kraju evo sve uspjeli smo i sad je to u fazi realizacije gdje trebamo spojiti materijale. Rekao si da si odrastao na svjetioniku, možeš li reći par riječi o tome kako izgleda djetinjstvo na svjetioniku? Joj, meni se to činilo sasvim obično dok nisam se vratio u grad, u civilizaciju. A onda su počeli prvo klinci, a onda kasnije i odrasli ljudi govoriti pa daj, moraš mi nešto ispričati o tome kako je to i tako dalje. Jednom davno napisao sam jedan blog o životu na lanterni i vidim da to ljudi vole. Pa zašto o tome ne napraviti nešto? Evo tu smo krenuli, našli smo se Igor i ja i mislim da će se rezultat ovoga rada itekako vidjeti. Igore, dakle, rekli smo da radite film. Kada bi film trebao biti objavljen? Koliko dugo ga zapravo radite? Koliko dugo traje taj vaš put po hrvatskim svjetionicima? Pa 2 godine smo mi, prije 2 godine smo zapravo startali sa svim skupa. Prva plovidba je bila prije 2 godine. Normalno to nije projekt koji smo mogli odmah uzeti, odraditi u šutu, nego je smo morali pronalaziti neko slobodno vrijeme za to. Sam film bi trebao biti gotov na sljedeće proljeće. Čak je bilo u najavi nešto da će biti gotovo ovo ljeto, ali smo malo zbog neke, ajmo reći, kreativne slobode uzeli si još malo vremena tamo do negdje proljeća i probat ćemo do tada to zgotoviti. Koliko je ukupno bilo svjetionika u igri? 48. 48. A što je s knjigom? Po čemu će ona biti različita, odnosno monografija? Po čemu će ona biti različita od filma? Pa oba dvoje bi trebalo imati jedan drugačiji štih nego ono što smo do sad vidjeli. Znači, danas imate na internetu sve dostupne informacije. Znači, koga god zanima, bilo što može sve naći. Samo treba ljude zainteresirati. I sad i Juričina knjiga i moj dokumentarac bi trebali biti tog oblika da ljude zainteresiraju za same svjetionike o kojima ljudi jako malo zapravo znaju. Najčešće ljudi reagiraju kad čuju da imaju 48 svjetionika tu ispred kuće doslovno. Svi stvarno kad bi, kako, što. Kada su građani ti hrvatski svjetionici imali dovoljno povijesnih podataka? Jesu li vam oni uopće bili dostupni u vašem istraživanju i u pripremama za put i za projekt? Pa nažalost ne. Evo, ja sam se iznenadio kad sam počeo raditi taj povijesni aspekt svjetionika pred više od 10 godina, koliko toga nema. Gradila ga je tadašnja Austro-Ugarska država za svoje potrebe, najprije za Tršćansku luku, a onda i sve ostale, i u planu ih je bilo puno više napraviti. No, raspadom te države stalo se i s time i kasnijom organizacijom pomorske signalizacije građeni su jednostavniji objekti, a u današnje vrijeme već vidimo da su svi više manje automatizirani. Jako malo je podataka, zato se mi nismo ni orijentirali na taj povijesni dio u toj mjeri, koliko na legende i priče tih ljudi koje ne mogu ispričati svakome. Vi to ne možete baš vidjeti u nekom arhivu. Čovjek koji ispriča neki svoj doživljaj sa svjetionika, ispriča ga ili svojoj obitelji ili kolegi. Kasnije kad on ode od tamo i ta legenda nestaje. Zato se ovaj projekt zove Legende svjetla. Da, jako lijepo, dakle, da ste uspjeli sačuvati i taj dio baštine. Pretpostavljam da ste čuli jako puno tih zanimljivih priča. Imate li neku kratku koju biste mogli i nama prepričati? Pa jedna od definitivno najfascinantnijih je što se dogodilo na Poreru 1967. Dva svjetioničara su ostala na Poreru, to je inače svjetionik koji se nalazi na samom vrhu Istre. I on je na otvorenom zapravo moru i sve što, kad je jugo jako, sve što dolazi na njega je zapravo duž cijelog Jadrana i na njemu se razbija.
More je ušlo u svjetionik, oni su morali pobjeći gore u sam toranj svjetionika. Gore su ostali 2 dana, čak su izgubili i to je još bilo sistem kako se zove navijanja, nisu se mogli spustiti doli da bi navili to sve skupa, nego su morali gore ručno okretati svjetionik i zato su dobili plavu vrpcu za hrabrost. Čak je more im ušlo u ove kontejnere, odnosno tankove sa vodom i nisu imali ništa piti i slično. Sada kada si spomenuo to more koje nije uvijek prijateljski nastrojeno prema ljudima koji plove, jeste li vi uvijek imali mirno more ili ste i tu imali nekih problema? Mi smo namjerno birali otići tamo kad drugi ne idu. Jer turističkih razglednica vidimo svaki dan. Evo, ljeto je sada. Svi razmišljaju o moru na jedan, ajmo reći, avanturistički način da dođu tamo i vide kako je lijepo. I mi sad guštamo. Ali što je s tim ljudima zimi? Tamo niko ne dolazi zimi, oni tamo žive. I mi smo birali baš i kad je jugo i kad je nevera i eto i događalo se da nam je bilo u par navrata i glava onako u torbi. Ali hvala Bogu, evo, uspjeli smo se izvući živi i zdravi i to ćemo prikazati i u videomaterijalu i na fotografijama, naravno. Što je danas sa poslom svjetioničara? Imamo li uopće svjetioničare ili oni nestaju? Pa nestaju pomalo, ima ih malo. S time da svi svjetionici su automatizirani. Znači prije je to bio sistem navijanja, to je neko mora dnevno tamo obavljati svoje dužnosti. Danas su više manje to domari zapravo. Znači održavaju sve skupa da se dobro, da to sve dobro izgleda. Kako je bila parola? Bela figura, nešto pitura, je li na talijanskom je nešto. Treba taj svjetionik održavati i zato je čovjek potreban tamo. Duša svjetionika je svjetioničar. Nekad su bile tamo obitelji, sada tu više nije potreba za obitelj, ali čovjek mora biti tamo. Evo mi se s ovim projektom zalažemo ujedno da se na neki način vrati i čast tome zanimanju, da tim ljudima vrate i uniforme. Jer ako se to sad valorizira na jedan turistički način, što je u redu, da tu ljudi žive, da se ti ljudi i poštuju tako što će im se dati njihova čast ponovno natrag i vizualni identitet. Rekli ste da ste obišli 48 svjetionika. U kakvom su oni stanju? Jesu li oni dovoljno dobro održavani? Jesu li funkcionalni dalje? Neki su ispod očekivanja, a neki su jako iznad očekivanja. Naletili smo par puta, smo se jako ugodno iznenadili. Tamo da nismo ništa očekivali, gdje smo očekivali doslovno samo zgradu snimiti, bi ušli unutra i ne možeš napasti oči detaljima. To je... Tako da zavisi od svjetionika do svjetionika, nema Neki su dani u koncesiju, ti ljudi koji drže to pod koncesijom stvarno vode računa o tome. Neki su napušteni nekim eksperimentom pred 10, 15, 20 godina, nećemo ulaziti uopće u to zašto. Sad se oni ponovno oživljavaju. Treba tu spomenuti naravno i tvrtku Plovput koja zapravo vodi računa o svemu tome. To je jako skupo. Treba to održavati. Ali kad je čovjek unutra, puno je jeftinije nego pustiti zgradu da propada. I evo, Jurice, još za kraj, ako je nekoga ova vaša priča zainteresirala, a vjerujem da jest, može li vam se kako javiti, može li vas kontaktirati? Naravno, mi smo zbog i proceduralnih i ovih drugih razloga zakonskih morali osnovati udrugu, pa smo osnovali udrugu Lux Mediterraneum ili udruga prijatelja Mediterana, pa svi koji su zainteresirani, a naravno nama treba i novac ovdje za dovršiti ovaj projekt, mi nismo jedni od onih koji kažemo imamo ideju. Evo, mi smo imali ideju, realizirali smo je jednim dijelom i za dovršiti trebaju nam i novci, pa svi oni koji mogu pomoći mogu se javiti na našu web stranicu Udruga prijatelja Mediterana ili na Facebook stranicu Avantura svjetionika. U svakom slučaju dobro ste došli i javite nam se sa vašim komentarima. Imamo jako puno ljudi koji nas prate i koji već redovito su na neki način fanovi. Ali u svakom slučaju, evo, danas, sutra kad to sve bude gotovo, tim ljudima ćemo prvo zahvaliti i prezentirati svoj projekt. Odlično, evo, puno vam hvala što ste došli, puno sreće dalje i mirno more, naravno. Hvala lijepa. Mi sada u Briljantinu plovimo dalje prema našim glazbenim vijestima, ostanite s nama. Come on, yeah.